Nogometno, ovo europsko prvenstvo je gotovo, barem za hrvatsku reprezentaciju. Eto, nije bilo određeno da se na taj način, da Hrvatska bude prvak Europe, da se na taj način Hrvati probude iz svojeg sna, iz svoje uspavanosti, iz te programiranosti. Moramo očito ići drugim putem, drugim načinom. Dobro, ako Bog da, doći je do toga. Što se tiče same utakmice, te Hrvatska-Španjolska, vidio sam poslije bilo gomila komentara, reakcija, različitih mišljenja. U tom smislu, recimo dok je sama utakmica bila koju nisam ne gledao, bio sam vani u vrtu, zalijevao vrt, ali sam čuo kada su naši, kad je Hrvatska zabila gol, onda se okolo čuje veselja i galama. I čuo sam onda da je rezultat 3-3 na kraju bio regularnog dijela. Što je bilo dobro, što je davalo jednu nadu i osnovu da se može u tim produžecima nešto dobro napraviti, eventualno ako ništa drugo na te 11-terice, pa tu vidjeti, tu smo uvijek bili relativno dobri. No, završilo je tako kako je završilo. I kažem, tih puno komentara, da li je trebao ovaj igrati, da li je ovako trebalo, da je ovaj izbornik trebao biti, da li je radio dobro ili loše. Ono što mogu na neki način preporučiti i koliko sam vidio, barem meni, najbolje to nekako objašnjava i opisuje, to je Denis Šešelj. Znači, nakon utakmice, nakon svega, odem na njegov profil i kod Denisa ja pročitam i otprilike sam, po mom mišljenju, dobro informiran i moglo bi se reći da je Denis Šešelj, kažem, barem meni, najbolji nogometno-političko-povijesni komentator. Znači on tu poveže nogomet, političku tu situaciju u Hrvatskoj, a i tu jednu povijesnu ili povijesno-političku. Tako da on tu ima te neke svoje spoznaje, svoja mišljenja koje mi imaju smisla. O tim igračima on to prati, ja to ne pratim, ja ne znam ko je igrač, gdje je bio, koji je njegov put do reprezentacije, eto ne znam. Vidim da Denis to, kažem, intenzivno prati i da je u to dobro upućen i onda čitajući njega i te komentare dobijem jednu, ajde recimo, solidnu sliku zbivanja u reprezentaciji, oko reprezentacije, te neke pozadinske stvari tako. Ono što sam htio tu biti reći vezano za nogomet, a općenito i sport, upravo i vezano i za ovu utakmicu. Znači, bilo je 3-3, ja sam zalijevao vrt, dovršio sam i onda sam došao i malo sam vidio, možda minutu, dvije, tog drugog nastavka, drugog produžetka, kad smo već gubili s 2 gola razlike. I ono što sam vidio, naravno standardno nogometno ponašanje nogometaša, kada vode i kada žele da se vrijeme potroši u ništa, onda ono glumatanje, izležavanje, razvlačenje igre. I to je jedan od razloga zašto meni nogomet nikad nije bio omiljena igra. Odnosno, pogotovo čak ne kao igra, eto kao mladić, školarac, igrao sam nogomet, ajde, relativno i dobro i često, ali ne znam, u odnosu na košarku 95% košarka, 5% nogomet, koliko sam eto proveo na terenu. S tim da kad se zna koliko sam puno visio na školskom igralištu, onda i tih 5% nogometa nije tako malo. Hoću reći, taj nogomet, kažem, još od samog tog mog odrastanja i upoznavanja, eto, te igrao još od osnovne škole pa nadalje, nikad mi nije tako dobro sjeo, pogotovo gledanje nogometa, praćenje nogometa, upravo zbog tog prenemaganja nogometaša. To mi je išlo strašno na živce i nije mi to, kažem, nikada leglo. Znači, neki lagani faul ili nešto, onda onaj nogometaš se onako hvata za glavu, ovaj ga dotakne za rame, on opet ono glumatanje, baca se,
ko da umire na terenu, prevrće se, okreće se, znači čisto ono glumatanje, prenemaganje. I to je ušlo tu jednu nogometnu kulturu i kod igrača i kod navijača na tribinama. Znači kada tvoja strana to radi, onda da, tako treba, kad druga strana to radi, onda mu fučka, fuj, tak da. Znači, tu se izgubilo to jedno dostojanstvo nadmetanja, jedno viteštvo, jedno poštenje, jedna iskrenost u tom dvoboju, u tom nadmetanju koji bi, barem po meni, trebalo biti. Jer ako toga nema, meni to nema smisla, to onda postaje jedno prljavo podmetanje čemu onda uopće sudjelovati u nečemu tako. Meni to, kažem, je odbojno i strano i već od samog početka, znači tih 70-ih, kad sam ja to, kažem, odrastao, kad sam počeo pratiti ta sportska natjecanja i nogomet tada, to mi je bilo loše i to mi je smetalo. Tako da, nogomet mi je uvijek bio u drugom planu, a ono što me je, eto, privuklo i na što sam se zakačio, to je bila košarka. I upravo jedan od glavnih razloga je upravo to. Znači, košarka 70-ih, 80-ih i 90-ih, govorim, znači, na prostoru tadašnje Jugoslavije, bivše, ali još čak više i NBA košarka koju, eto, sredinom 80-ih se moglo početi pratiti, barem one neke glavne utakmice. Znači, to su bile žestoke utakmice, žestoki obračuni, ali nije bilo tog glumatanja, znači nema ono, udaraju se fauli, prime se, udarac se primi, razbije se nos, razbiju se zubi, odmah se to sanira, nastavlja se dalje, jer u košarci, za razliku od nogometa, možda je i tu isto dio odgovora zašto je ta razlika tu prisutna. Znači, u nogometu vrijeme ide, ovaj leži na terenu, lopta je izvan terena, vrijeme ide. U košarci nema, znači, košarka je takozvana, znači, čista igra. Kad je lopta van ili kad je faul, prekid, vrijeme stoji. Možeš sad ti ležat, glumit koliko god hoćeš, ništa nećeš s tim dobiti. Tako da, jednostavno se to nije moglo tu ugraditi u sustav igre.
to glumatanje i simuliranje faula i tako dalje. Naravno, bilo je u košarci i je i stalno je bilo kad lopta ode u aut ili nešto, pa se traži kod suca. Nije ni tu bilo čisto i viteški sve do kraja, ali daleko manje nego u nogometu, kažem, pogotovo s tim hvatanjem za glavu, za najmanji dodir i prevrtanje na terenu, dosadno i bezvezno. Kažem, košarka je tu bila po meni ona prava stvar, prava muška igra, žestoka, i tako sam i odrastao u Polmegovićevom naselju, na tom školskom igralištu, na Folki, na tim terenima za košarku gdje smo haklali košarku, uglavnom najviše na jednom košu. Istovremeno sam i trenirao, bila je škola, Cibonina škola tamo u sklopu te osnovne škole Miloje Pavlović, jer Cibona imala svoj pogon po cijelom Zagrebu, te svoje trenere tamo su plaćali, oni su nas vodili, imali smo također uspjeha ta naša škola, bili smo i prvaci Zagreba i u finalu, znači cijeli niz godina smo bili u samom vrhu, u Zagrebu, na toj gradskoj razini i praktički košarka je bila moj život tada. Osnovnoškolsko gradivo nisam trebao ništa učiti, sve mi je bilo lako, dobio sam petice bez problema i umjesto da sam doma ili da nešto gledam televiziju koja na svu sreću nije bilo previše za gledat, provodio sam najviše vremena upravo na tom školskom igralištu, tamo sam i odrastao, haklajući košarku i tamo se znalo isto, znači nisi mogao jednostavno se uklopiti u ekipu i biti dio ekipe ako si počeo nešto simulirati, folirati se, zvati faule koji to nisu. Tu sam zoveš faule i onda znaš kad je faul, kad nije faul. Događale su se i ozljede, događalo se da neko zabije prst nekome u oko. To je bilo sve u žaru igre, slučajno. Uvijek je bilo to nekako korektno, ne pamtim nikada je bilo nešto baš, nije mi ostalo pamćenje ništa, nešto prljavo, nešto podlo da je tu bilo. Iako je stalno bilo, kažem, žestoko i trebalo se izboriti i za koš i za skočiti i uhvatiti loptu i sve to skupa je bilo znalo je biti nekih manjih ozljeda i pada na onaj beton, ali uvijek, kažem, je to bilo u granicama tog jednog fair playa, kako se to naziva. Dok nogomet, kažem, uvijek je sasvim jedna malo drugačija priča i već od samih tih pogona i tog učenja, znači tih treneri koji obučavaju, treniraju taj mladi pogon, već ih uče kako simulirati i kako to treba. To je postao dio igre. I tako je taj nogomet i dan danas, u tom stilu se to odigrava, što mi, kažem, iritira me i ne želim trošiti vrijeme, pogotovo na nešto tako, na te nekakve glumce, na to neko prenemaganje. Ono što sam vidio i što, kažem, je jedan fenomen što je možda i znak vremena. Znači, pogotovo, kažem, ta NBA košarka. Recimo u to vrijeme, znači bili su, znači kad sam to počeo pratiti, kad se moglo pratiti te neke glavne utakmice u NBA-u, kad su to ili direktni prijenosi bili kasno ujutro što sam pratio, ili snimke, znači Lakers i Boston, to razdoblje, Larry Bird i Magic Johnson i istovremeno u početku su se pokušavali probiti Detroit Pistons i takozvani Bad Boys Pistons, sa Isaiah Thomasom, Dennisom Rodmanom, Bill Laimbeer, žestoko baš prava ova muška igra. I onda su krajem 90-ih oni uspjeli osvojiti ta dva naslova prvaka na taj svoj specifičan način, vrlo jedne, neko će reći grube košarke, ali to je bila prava košarka, jaka obrana, ali istovremeno i solidan, možda čak i vrhunski napad, pogotovo predvođen sa ovim malim Isaiahom Thomasom, onako je izgledao sitan, ali upravo predvodio tu žestoku ekipu koja je na neki način izbacila te dvije legende i malo ubrzala kraj njihovih karijera od Larry Birda i Magic Johnsona. Kažem, i onda dolazi vrijeme, razdoblje Michael Jordana, Chicago Bullsa i to je sve negdje tako do kraja 90-ih,
još početkom 2000-ih je bila, ajde recimo, normalna situacija u NBA-u, znači nije bilo tog prenemaganja kao u nogometu, nije bilo tog hvatanja za glavu, nije bilo tog simuliranja i moglo se to i gledati, pratiti i bilo je ok. Da bi, evo što sam primijetio, zadnjih 10 godina pogotovo, i svake godine se loše i loše, ono što uspiju malo ovako, samo ne kratke sažetke vidjeti iz NBA-a, da se ovo nogometno hvatanje, i simuliranje i prenemaganje se sada prebacilo u NBA. Znači sada u NBA-u za nekakve sitne dodire opet ide ono što hvatanje za glavu, nekoga ovako malo krzne po licu, onda on se hvata pa baca pa ovo pa hoće, traži od suca da zbog toga svira taj flagrant foul, taj teški foul, tehničke greške i tako dalje. Da ne govorim o samom ponašanju igrača, znači sada su doveli do tog jednog apsurda da mi je taj, kažem, NBA isto postao teško gledljiv i nezanimljiv. Kad igrač ako malu emociju iskaže, neko protivljenje, malo ono žešće udari loptu u parket, odmah ide tehnička greška, znači to mi nije normalno, to je jedno htjenje, kažem, to je jedan znak vremena, ne želi sustav tih, eto, kao suci, košarkaški, kao ovaj sustav koji ima te suce pravosudne, želi jednu potpunu kontrolu, želi potpunu te jedne zdrave instinkte, zdrave emocije, pa tu jednu borbenost mušku, znači tu jednu visoku razinu testosterona, kao da, evo, kažem, taj znak vremena da se tu želi i kroz te popularne igre kao što je košarka, pogotovo NBA, koje sada ima međunarodnu tu dimenziju, želi staviti u okvire ovog sustava gdje se sve to želi apsolutno sve kontrolirati, gdje svaki izraz svog nekog mišljenja, protivljenja, ovdje se to naziva, izvan tih košarkaških ili sportskih terena se to naziva govor mržnje, na košarkaškim terenima to onda idu te tehničke greške, ako se eto, suprotstaviš tim sucima malo, eto, uđeš u neku polemiku, ovdje te kažnjavaju novčano ili zatvorski, na terenima te tehničke greške, znači tu se vidi taj eto, jedan paralelni slalom, opet sportski izraz, kako to funkcionira i eto gdje smo došli sa svim tim pravilima, sa svim tim sitničavostima, gdje se želi sve staviti pod kontrolu, gdje se želi sve regulirati, gdje se od čovjeka želi napraviti jednog bez emocionalnog robota, znači čovjeka koji je lišen instinkta, emocija, te jedne svoje prirodne dinamike, pogotovo, kažem, sa ove muške strane, kažem, što je bilo normalno i trebalo bi biti dalje normalno, to je jedna borbenost, pa ako treba malo se zakačiti, 80-ih, 90-ih bilo je potpuno normalno da se malo tamo zakače igrači, nije to nikad išlo nešto ekstremno, vrlo rijetko, i razdvoje se igre, ide dalje i nema nekih velikih rasprava oko toga. Sada mali dodir, malo nekakvo koškanje ako se dogodi, to odmah izbacivanje iz igre, to odmah onda kažnjavanje, novčano kažnjavanje, taj socijalni, tim socijalnim mrežama ti razni moralizatori odmah počnu napadati i ljude prozivati i tako dalje. Znači, ono što je normalno se postavilo nenormalno i ono što je nenormalno sad postaje, želi se nametnuti kao normalno i to se uz ostalo, eto, manifestira i ovim sportskim natjecanjima, sportskim sukobima, duelima, takmičenjima. Evo, pa tako i, kažem, i ovo sa ovim sportom, ovim nogometom, sada što se događa. Kažem, da se vratim na početak, eto, Hrvatska je izgubila, ne treba zbog toga puno žaliti, imali smo priliku, ali bitnije je da imamo priliku na ovom terenu borbe gdje se nalazimo, se suprotstaviti ovom zlu, svim ovim htjenjima te potpune kontrole, potpunog nadzora, htjenjima da se ono naše ljudsko u nama ugasi, da se od nas stvori nekakve kontrolirane robote, programirane robote, kroz taj, eto, potpuni narativ da
ne smiješ ni reći svoje mišljenje, da svako iskazivanje mišljenja koje je suprotno nekakvim normama koje su te strukture postavile se naziva govorom mržnje, koje onda se sankcionira, koje se onda kažnjava i jednostavno se ljudima ne da normalno disati. Evo, to je to područje borbe gdje se trebamo dalje nastaviti boriti i ako Bog da i pobjedimo i da možemo onda normalno živjeti kao normalni ljudi, pa da onda i naša djeca odrastaju u jednom normalnom zdravom svijetu, a ne da idemo u jednoj progresiji, bizarnosti i besmislenosti gdje se od muškaraca želi napraviti žene, gdje se od žena želi napraviti muškarce i kompletni jedan sustav poremećenih vrijednosti. Zato kažem, borimo se protiv toga, ustrajemo u borbi, onako muški pravo, sa svim svojim emocijama, sa svim svojim zdravim instinktima koje nam je Bog dao, normalno i kao posljednici razuma, da budemo vođeni razumom, da nismo nerazumni, naravno. Eto, i u tom u toj jednoj sintezi svega toga skupa, kažem, u toj borbi ustrajemo i borimo se, pa ako Bog da pobjedimo, ako ne poginemo na bojnom polju, ali i u svakom slučaju ne možemo izgubiti ako tako nastupimo, ako se tako ponašamo. Evo, i s tim bi završio ovaj komentar o nogometu, košarci, sportu i svemu općenito. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Sum ut rapid rebellis